U Rijeci je i službeno počelo petogodišnje doba. Primopredajom ključa u ruke meštra Tonija Maškare su sinoć službeno preuzele vlast u gradu. Sad već bivši gradonačelnik Vojko Obersnel meštru Toniju je ključeve predao ispred Bijele kuće, ali i za ograde. Ja sam čuvao ključ koji je ovih zadnjih 17 godina i vrlo rado ću ti ga predati da skinem kravatu, odijelo i da konačno živim kao normalan čovjek, a ti se zabavljaj sa svim što te čeka ovih narednih mjesec dana, a ja ću odmah. Izvoli ključ, čuvaj grad, uživaj s maškarama i naravno računam na to da će se ključ vratiti nakon mjesec dana. Živio pust! Mi. Što ćete učiniti u ovom vašem mandatu, kratkom ali slatkom? Pa mislim da ono prvo da malo pospajamo te ljude, jer za 11 mjeseci ovi se nalaze po kafićima, jedan drugome poruke šalju, a za vrijeme karnevala toga nema, bit će samo tanci, ples, potresuljka i pravi plesu gdje mladić more malo ženski će se past istut, a to je ono što je stvarno divno. Uz ključeve grada, meštar Toni svake godine dobije i novu kraljicu, čiji je izbor održan sinoć u dvorani mladosti. Među šest kandidatkinja titulu 22. kraljice Riječkog karnevala ponijela je Elaji Filipović iz karnevalske grupe Škrljevske maškari. Kakav je osjećaj? Svi me to pitaju, znači savršen. Evo, opet govorim, nisam, slede se dojmovi, nema šanse, to neće još dugo. Evo, koliko si to željela? Jako. Očito toliko i dovoljno da sam i pobjedila. Eto. Očekujem da ću zadovoljiti predstavljanje Rijeke, Riječkog karnevala i svega. I eto, da ću se zabaviti u sve i to je to. Zajedno sa žirijem ove godine po prvi put za kraljicu Riječkog karnevala glasala i publika u dvorani, a svi glasovi su bili transparentno prikazani. Petra Prar iz karnevalske udruge Gušti su gušti iz Rijeke ponijela je lentu prve pratilje. Nema veze, super je Elaj, drago mi je zbog nje. Ja ću sad svojom grupom nastaviti pun gas, tako da evo, oduševljena sam. Meni je baš drago i prva pratilja je već super, super, zadovoljna sam. Titula druge pratilje Riječkog karnevala pripala je Roberti Dešković iz karnevalske udruge Vavek Parićani iz Matulja. Roberta je sinoć slavila dvostruko, jer je ove godine najkarnevalskijom grupom proglašena baš njena, karnevalska udruga Vavek Parićani, za svoj nastup s maskom Zavave Kuntenta. Prije svega bih zahvalila svima iz svoje grupe, jer sam zahvalna na tome što sam dobila koreografiju, jer je stvarno veliki trud uložen i trud se isplatio. Svake godine želimo donijeti nešto novo, ovo nam je već treća godina i stvarno se kroz cijelu godinu pripremamo i mislim da se to vidi na pozornici. Za kraljicu 34. Riječkog karnevala konkurirale su još i djevojke iz karnevalskih udruga Pomfri i Halubajke iz Viškova, te Kostrenska karnevalska udruga Špažičari.